Glavno danas sportsko ime Splita je s razlogom Karla Prodan, osvajačica brončane medalje na Europskom prvenstvu u judu u kategoriji do 78 kg koja je sada s nama. Karla, srečan pozdrav i dobro večer u programu Hrvatskog radija. Dobro večer. Dakle, osvojili ste broncu u kategoriji do 78 kg, čestitka srdačna i uz vaš prvi dojam, eto možda koliko sat vremena nakon završne borbe. Hvala na čestitkama, tako ima možda uru vremena sam osvojila tu brončanu medalju. Jako sam sretna i zadovoljna, osvojila sam 2 europske medalje u tjedan dana. Prošli tjedan je to bilo europsko prvenstvo do 23 godine u Poreču i evo sada na seniorskom prvenstvu u Pragu brončanu medalju, tako da stvarno mogu biti zadovoljna i sretna. Znate po čemu sam vas zapamtio iz tog Poreča? Rijetko se kada viđa netko s toliko suza, a da osvoji srebrnu medalju kao što ste to vi tada učinili u Poreču. Pa da, mislim da bi većina ljudi na ovom mjestu plakala od sreće, ali eto, nažalost, ja sam došla u Poreč sa ciljem da budem prva. U finalu, eto, desilo što se desilo i nažalost izgubila sam i stvarno jesam bila tužna, ali evo, kako je prošla taj tjedan, skoro sam zaboravila i na to natjecanje, na sve i samo sam se fokusirala na ovo seniorsko prvenstvo jer je to stvarno dosta bitnije i bolje natjecanje nego ovo do 23 godine. Kako ste se pripremali u međuvremenu, jer spominjalo se da u Pragu natjecanja možda i neće biti? Pa mi treniramo non stop, stvarno nemamo, nastavili smo trenirati kad je bila i karantena i imali smo i pripreme ovo ljeto, tako da mi smo u treningu, spremni smo ja i svi iz reprezentacije, tako da za nas nema pauze ako je možda i svijet stao, ali mi da treniramo. Kad ste vidjeli ždrijeb u Pragu, je li vam u startu odgovarao? Pa iskreno i ne baš. Znala sam da ako pobjedim prvu borbu, tako mi je trener rekao da ako pobjedim prvu borbu da sam uzela medalju, jer prvu borbu sam imala iskusnu Nizozemku koja ima brojne i svjetske europske medalje, tako da sam znala da ako uđem u tu borbu odlučno, jako, da će me ta borba, ako ta pobjeda odvesti u konačnici do medalje. Bio je to okršaj protiv Marhinde Verkerk. Tako. Nastavak protiv Đorđe Stangerlin? To je također isto Talijanka, malo je meni nezgodna jer rade na lijevo, a ja sam već s njom prije borila, tako da je trener smo već znali kakva je taktika s njom. Bila sam strpljiva i čekala sam i to onda se na kraju golden skoru bacila na Vazar. Vazar je bio i odlučujući protiv Luize Malzan u polufinalu, ali ovoga puta za njemačku natjecateljku. Tako je, sam se s njom već par puta susrela na natjecanjima. Mislim da sam sama sebe pobijedila, odnosno da je moja greška presudila njenoj pobjedi, ali eto, iz tog poraza ću samo izvući neku pouku za dalje i eto, to. Kakav je vaš pogled prema tijeku borbe protiv Beate Pakut iz Poljske za broncu? Ja sam s njom već radila prošle godine na Grand Prix u Zagrebu. Znala sam da će to biti teška borba jer je ona stvarno fizički jaka. I eto, pripremila sam se na golden score i na koliko god minuti je potrebno da se borim, samo da pobjedim. I eto, bila sam ustrajna, nisam odustala i eto, na kraju sam na Vazari pobjedila. Vrlo su rijetko europska prvenstva, recimo za mlađe seniore i seniore u tako kratkom vremenskom razdoblju, između ostalog koronavirus i ova kompletna situacija je uzročnik svemu tome. Dakle, vi ste svojevrsni rekorder po tome što ste osvojili unutar 10 dana 2 tako važne medalje. Pa da, stvarno ja bi svaka čast Hrvatskom savezu što je uspio i organizirati i juniorsko i europsko prvenstvo do 23 godine u roku 5 dana. Stvarno organizacija je bila sjajna, osjećali smo se sigurno i eto, i sad doći ovdje isto također u Prag, stvarno organizacija je na vrhuncu, sve su mjere poduzete, tako da eto, stvarno ta situacija je takva kakva je, a mislim da se moramo prilagoditi i izvući iz ove situacije najbolje. Fokus je ipak na neki način bio na Barbaru Matić, na Dominika Druže, tu na neke iskusnije naše natjecatelje, ali medalju odnosite vi. Pa tako, ja sam uvijek nekako, neću reći outsider, ali nisam u prvom planu što se tiče ovih naših judaša, jer sam najmlađa od svih. Ali evo to, mislim da sam sad pokazala tko sam, što sam, da pripadam vrhu svoje kategorije i eto. Moja medalja sama govori za sebe.
Koje su vaše neke želje nadamo se još uvijek olimpijskoj 2021. ako je to još dosta upitno? Pa evo, nadam se će biti 2021. olimpijska godina. Trenutno želim se malo odmoriti, sagledati sve borbe i sve stvari što se događalo ove godine s mojim turnirima. Nastaviti trenirati. Već nas u prvom mjesecu je najavljen Masters turnir, to je najbolji 32 sa svjetske rang ljestvice, tako da ću malo odmoriti i onda već krećem sa treninzima i pripremama za to natjecanje. Stvarno, naš trener je vrhunski u svom poslu i evo, mislim da ni ja ni Barbara ne bi bile tu gdje smo da nije njega. A zašto nismo čuli ništa o Vladimiru Preradoviću? Baš zato što će nakon Karle biti u našem programu. Da, čuo sam od Karle da me pohvalila i jako mi je drago i jednostavno meni je to jedan veliki poticaj za daljnji rad. Kako ste vi doživjeli i proživljavali njezine današnje borbe? Pa evo, ja ću se samo prvo osvrnuti na jučerašnji dan, nakon poraza u prvom kolu Barbare Matić i ozljede u tom porazu. Malo sam bio pod stresom i tako da mi je današnji dan bio izuzetno napet, ali znao sam da moram cijelu koncentraciju i misli prebaciti na Karlu i jednostavno dati sve od sebe da ona danas napravi ovo što je napravila. I prvo kolo je, prema svemu sudeći, što smo već i od Karle čuli, bilo na neki način presudno. Pa da, u njenoj kategoriji je bilo 16 cura, znači 8 nositeljica i 8 onih koji nisu i naravno prvo kolo ideš na najjaču i to je bila Nizozemka Verkerk, cura koja ima europske medalje, svjetske medalje, Grand Slam medalje, Grand Prix medalje sa Mastersa, tako da top cura i ta borba je odlučila tijek današnjeg dana. Rekao sam da ako to prođe, još je se poklopilo da je ispala Wagner Njemica, doduše od Talijanke koja je imala savršen dan danas i kao nešto lakše drugo kolo, ali to isto bilo čupavo i onda smo bili u polufinalu, znači, a onda je to sve otvoreno put do medalje. S obzirom da je Karla vrlo emotivno proživljavala poraz u finalu Europskog prvenstva mlađih seniora u Poreču, kako ste je pripremali između polufinala i poraza do borbe za broncu? Pa čujte, znači polufinale, ona je napravila jednu taktičku grešku, to je mladost, nestrpljenje i želja da pobjediš, da bašiš sa svojim najjačim oružjem. A ona to zapravo nije smjela napraviti jer tu je Njemica odlična i kontrira Karlinu lijevu stranu i zato je Karla izgubila. A onda je bilo posao, znači da ona jednostavno zaboravi to, ne misli na svoje greške, nego da se koncentrira na zadnju borbu koju ima u danu. Rekao sam Karla, sad smo došli na turnir, sve ovo drugo zaboravi, ovo ti je jedina borba danas i spremi se za tu borbu, koncentrira se samo za tu borbu, sve ostalo ćemo analizirati poslije. I evo, to urodilo plodom, ona se digla, motivirala i napravili smo vrhunski posao. Iz ove perspektive, kako procjenjujete njezine mogućnosti u nastavku iduće ili idućih godina? Pa čujte, ja sam znao još kad je Karla uzela prvu medalju na Grand Prix u Zagrebu, kad je bila treća, protiv iste protivnice ove Poljakinje, ja sam znao i prije toga da je Karla u top svojoj kategoriji, samo je to trebala i ona vjerovati i pokazati na tatamiju. S ovom medaljom je dokazala svima, pokazala i sebi, a to je zapravo nekad najbitnije kod sportaša. Treneri i popratno osoblje može vjerovati u natjecatelja. Ako natjecatelj nema potvrdu svog rezultata, odnosno rada i truda sa rezultatom, sa medaljom, onda teško može napraviti tu performansu na turnjači. Ali mislim da je ovo Karli dalo vjetar u leđa i potvrdu u sve ono što smo joj govorili. Izbrali ste hrvatske ženske judo reprezentacije, vaš opći dojam o ostalim našima? Pa ovdje su bile samo Barbara i Karla, tako da sve smo rekli. Mlade cure dolaze, vidjeli smo to na juniorskom prvenstvu Europe u Poreču, tu je Ana Viktorija Puljiz koja sigurno će imati šta reći u seniorskom judu, mislim da već i sada može sa nekim curama se ravnopravno nositi. Tu je pokazala se i Lara Cvjetko koja je postala prvakinja Europe za mlađe seniorke, iznenadila je sve tamo i sigurno jedan potencijal koji treba oplemeniti i samo trudom i radom. Ima tu još cura koje sigurno vrijede da se oko njih potrudi i da će osvjetlati žensku reprezentaciju.
I kako je to sve skupa vama izgledalo u Pragu, mislim i na prvenstvo s jedne strane i na to što ste vjerojatno bili odvojeni od ostatka svijeta na drugi način? Pa da, evo, mi smo baš tu komentirali da mi ovih par dana nismo praktički udahnili svježeg zraka. Znači, mi smo u hotelu, u sobi, u lobiju, u autobusu, u dvorani, znači jednostavno pod maskama. Malo je to stresno sve, kao nešto novo normalno, ali je veliki stres za sve, za natjecatelje, za trenere, suce, ali ako je to jedini uvijek da se velika natjecanja održavaju, onda moramo to prihvatiti. Nadam se da će sve to prestati i da ćemo se vratiti u stvarnu normalu, ali do tada borba sa time i snalaziti sve što najbolje možemo. Gospodine Preradoviću, hvala lijepa. Isto tako još jednom srdečna čestitka vama, Karli Prodan osobito, osvajačici brončanog odličja do 78 kg na Europskom prvenstvu.